Bilo je to jedno predivno božićno iskustvo, jedno glazbeno putovanje sa simfonijskim orkestrom i zborom koji su meni kao aranžeru napravili jedan događaj o kojem sam se dugo nadao i koji je sad se i dogodio. Orkestar je bio predivan uz maestra Vlajnića koji je jako simpatičan i izuzetno kompetentan. Donijeli su na život te note koje sam ja zapisivao unatrag dva mjeseca prije početka koncerta i taj događaj kad se to stvarno realizira kao glazba, nakon što je neko vrijeme provalo isključivo sa mnom u notnom zapisu, je možda najbitniji trenutak u poslu jednog aranžera. Diligent je super. Diligent je, ali sad bez šale, on je super. Igor je odličan. I jako je ono normalan i super je s njime raditi. Svaki problem se rješava na licu mjesta. I nema, mislim, poštovanje postoji, naravno. Okupio sam i ljude koji su pomogli toj cijeloj priči, iako nisam siguran da su baš bili na nivou zadatka. Naš cijeli odnos je jedno veliko maltretiranje koje već godinama funkcionira. Navlačenje totalno i gnjavaža velika. Drugo smo navikli u biti s njime raditi. Lako nam je. Mislim, na neke stvari se nikad ne navikneš, ali okej. Okay. Kad ti se stalno nešto predbacuje, kad ti se stalno proziva, znaš, kad ništa ne možeš, imaš nekad osjećaj da nikad ne možeš napraviti nešto kako treba, uvijek si kriv, uvijek. I za tuđe greške si kriv. Da, evo, stalno nešto si kriv, znači, nemoj ovo, daj ovo. Zašto se to baš tako ne? Zašto? Šta si mogao baš tako? Ne. Šta ti njih snimaš, kao ovdje odbaca, ej, alo, ej. Pa ubaci se u kadar, šta čekaš? Ajde, Marko, moraš ti malo izgledati, daj, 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 idemo na instrumental, aslo. Baš čudno, na tom koncertu mi se ništa nije motalo po glavi, samo sam uživo slušao orkestar i gledao 100 ljudi kako istovremeno uživa i stvara nešto tako predivno. Znači, ovaj band, to je... Jedno čudo. Man, to je genijalno, to je, mislim, ti ljudi kako sviraju, i Marko kako pjeva, i ta energija. Da, to je neponovljeno. Neponovljeno. To se sad desilo i ne znam kada će se ovo, možda nikad. Nisam siguran da su baš bili na nivou zadatka, to su bubnjari, neću ih sad imenovat, i gitarist. Maše zadnje Zvijezdan Ružić je stvarno jedan mlad i talentirani glazbenik, on tako lijepo i posluša kad mu se kaže i dečko stvarno bez... Ja ne znam da li on ima manu uopće, a ovaj... Čuo sam za neke bubnjare i gitariste koji su u Zagrebu, ovaj... Ima ih nekoliko. Mi s Markom od početka sviramo i radimo i sve te pjesme. Jer doću Ma do, ja ga tad ne poznam. Ali ovoga... Sve te pjesme smo mi na neki način postavljali skupa kod Olje i snimali, tako da gro tih njegovih stvari mi uglavnom znamo. Razlog nekog razloga, možda žene do doba,
Ali dobro, to nije bio tako veliki problem, dečki su stekli neka iskustva, jer oni sviraju inače u drugačijim bendovima, jednu drugačiju glazbu koja u kojoj nemaju baš puno simfonijskih orkestara, imaju neku duhačku sekciju koja malo drugačije svira i to, ali mislim da su se snašli kad su čuli da puše taj Lim iza njih, da su osjetili se kao kod kuće. Pa su donijeli to. Uspjeli su se. Zvijezdan je njih dosta sredio. On je onako započinjao pjesme. Da nije bilo njega na klaviru, ja ne znam da li bi taj bend uopće to svirao. Ben se našao pred 5 godina kad je Tolja snimio prvi album i tad je nastao Oljas band. Tu smo svirali, znači Pešat, Brane, Olja i ja. I to su definitivno predivne iskustva, uspomene, zezancije, svirke, stvaranja, nečeg čega je samo rezultat, taj božićni koncert. A mislim da je to fuzija naših zajedničkih želja i snova i da znam samo koliko smo često Marko i ja vozili se na svirke i pričali o tome kako bi bilo divno imati neki koncert sa orkestrom i eto, našli smo se na stage-u sa 100 ljudi. I to je neopisiv osjećaj, tim više što se u četvorci, u Oljas bendu i Marku, tu krilo milijun nekih emocija vezanih u sve svirke, prijašnje svirke i neke planove što smo kovali prije, no. Marku izbora, isto da imamo taj osjećaj, čujemo Udnja i Rozavis. Olja Dešić, on je jednostavno djelo. Život i djelo, on je samo djelo. On ne živi, on samo djeluje. To je čovjek koji ne spava, samo djeluje. On se probudi i djeluje. Jede i djeluje. Dok je. On jednostavno djeluje. Spanjavog sila, koju možda trepaš, ali uzavut je sve, nešto skriva put, koji vosti nas ovdje. I što sad da kažem lijepo u njima? Nema puno lijepih stvari, nema. Mislim, puno je falštonova bilo. Zapravo, poslije su gledali te snimke, odustali smo čak i od popravljanja, jer jednostavno ne možeš to popraviti. Je tako, koliko je to bilo odsvirano loše, da ja to više nisam ni mogao popraviti. Ali nema veze sad, Marko je morao izdat DVD pa smo ostavili. Zeki je super. Zeki nema šta pljuvat, on je baš super. Zeki je, nema, da, to je on je taj lik. Zeki je taj tip, njega nema baš ono. Mislim, druge njega, stvarno mogu ono pljuvat, ali njega ne mogu pljuvat. Ja i tebe ne mogu, mislim. A ja tebe mogu, ali Zeki je stvarno ne. Možemo probat. Šta? Pljuvat Zeki je. Ajde. Pjevo u klapi, sad bi plesao, sad bi radio. I onda HNK, pa možda
koncert, pa zvijezde rade salto, zvijezde plešu, zvijezde skaču, zvijezde kuhaju. Sve to skupa je genijalno ispalo, zato šta? Jesi ti svirao bubu? Zato šta? Zato šta Marko tako genijalno pjeva, sad šalu na stranu. I on je to sve tako lijepo skupa, vokalno izinterpretirao i povezao i upakirao u jednu tako lijepu priču. I svak, iz mog iskustva svaka svirka s Markom, da li je bila u komediji, da li je bila tu u HNK, da li bilo kad, bilo gdje, svaka svirka mi je bila genijalna i on je nevjerovatan pjevač, to je moje mišljenje. Friend, evo već 5 godina se igramo skupa, ono, čovjek koji je rođen za stage, glumac pravi, pjevač Slavuj, i eto, čovjek s kojim se nadam da će još dugo godina svirati, da ćemo raditi dobro muzu i s puno džeza, s puno orkestara, u biti samo neke dobre muze. Svirali smo i u HNK i sa orkestrom i bez orkestra. Mana je bila super, jedna onako kućna atmosfera. Domestic. Vrlo toplo. A mi smo već onako svirali taj repertoar, ne do duše toliko ovih božićnih pjesama, ali ovo je bilo nešto posebno. Onako. Ambijent se složio, vibra, ljudi, sound, sve bilo super. Koncert koji ćemo pamtiti sigurno vječno i koncert gdje se nije skidao osmijeh s lica, gdje se osjeća jedna topla prijateljska atmosfera, gdje smo se dali i mislim da će ljudi prepoznat tu neku emociju i glazbu koju smo htjeli prenijeti. Gitara, kad sam se naginjao na tonskoj probi, sam pogodio u stavak za note i samo sam skužio da imam brazdu na laku od svojih ono. A nakon toga sam mislio to ići sanirati, ali na kraju sam skužio da je to jedna jako lijepa uspomena na taj koncert, tako da mi je još uvijek puknu ta gitara. Tim voljenim dionicama. Oni su
da cijelo vrijeme, iako nas je bilo stotinu, mi smo bili jedan band. Jedna cjelina koja je stvarala ovo djelo. Uglavnom, obožavam te dečka, najbolji su na svijetu i zvao sam ih jer smo si godinama prijatelji i znao sam da je to tim koji može to odraditi. Ali neću im platiti.